Ili te zastrašuju ognjenim jezerom, ili senzacionalističkim pričama u vezi sa tvrdnjama o uznesenju, što je praćeno lažnim evanđeljem. Bacanje u ognjeno jezero je hronološki dalje nego događaj koji je poznat pod nazivom uznesenje zajednice tijela Hristovog. Zbog toga sanjači snova, vizionari i vještičari imaju dodatnu taktiku strašenja jer znaju da ima još vremena do ognjenog jezera, pa im treba nešto čime će prije da te uplaše. Oni uživaju da ti kažu da će uznesenje da se desi svakog momenta, ali oni kažu da tebi nešto nedostaje. A šta kažu da ti nedostaje? Kažu da nisi dovoljno pravohaljine i da za tebe nema uznesenja. Ili da ako im povjeruješ i kreneš da razmišljaš o tome, šta ćeš onda da misliš? Onda ćeš da pomisliš da ako nisi sad mogao da se spasiš, kako ćeš tek da se spasiš u 7 godina? Potom kreće ringišpil u glavi, jedno po jedno u krug. Pomislit ćeš da ćeš prvo da propustiš uznesenje jer se nisi dovoljno nakajao za svaki grijeh, a onda ćeš pomisliti da ideš u 7 godina. A onda ćeš da pomisliš da će Antihrist da te savlada vrlo lako i onda na kraju, pošto nisi imao adekvatna djela, na kraju ćeš sa njim da završiš u ognjenom jezeru, mučeći se svu vječnost jer eto nisi bio dovoljno posvećen. Naravno, uznesenje nije događaj koga treba da se plašiš ako si povjerovao u dobru vijest, ali ako ti neko uz priču o uznesenju podvali lažno evanđelje, ako mu povjeruješ, naravno da ćeš da se plašiš. Zašto? Pred Bogom ne možeš stajati u svojoj pravdi, ako si imalo iskren. A mnogi ljudi ti podvaljuju upravo takvu poruku da ti treba sam sebe da očistiš od grijeha svojim djelima da bi bio spašen za vječnost. A onda na sve to kažu da će uznesenje da se desi svakog trena. I naravno da ćeš da budeš istraumiran, jer imaš osjećaj da Gospod dolazi svakog trenutka, a ti jedan nisi spreman. Stoga je važno ne da se baviš senzacionalističkim pričama o uznesenju u kombinaciji sa lažnom dobrom vijesti, nego ako nisi povjerovao u pravu dobru vijest, treba da povjeruješ dobru vijest da bi postao spašen. Šta je dobra vijest? Dobra vijest je da, iako si kriv pred Bogom i zaslužuješ propast, sami Bog je prije oko 2000 godina primio kaznu umjesto tebe, umrijevši na krstu za sve tvoje grijehe i ustao je iz mrtvih za opravdanje tvoje. Ako se ne pouzdaš u svoja djela, nego samo povjeruješ šta je Hrist učinio za tebe, tog trenutka kad povjeruješ, primit ćeš oproštenje svih grijeha, opravdanje i spasenje. Postati rođen od Boga i zapečaćen Duhom Svetim znači da ne možeš ostati bez vječnog spasenja. I znači da ćeš uskoro dobiti novo savršeno tijelo poput Gospodovog tijela. I znači da ćeš biti uznesen kad god da će uznesenje da se desi i provešćeš vječnost sa Gospodom. A ako već jesi povjerovao u vijest spasenja, to znači da si već zauvijek spašen. Ako je tako, učvršćuj se u toj istini, a tek kad se učvrstiš na tom polju, onda ćeš tek nakon toga na zdraviji, radosniji način moći da razmišljaš o temama kao što je uznesenje. I onda te neće strašiti riječi raznih sanjača snova i primaoca vizija.